Cijenjeni gledaoci, nalazimo se u Happy Days studiju koji se bavi organizacijom vjenčanja, ali i dječjih rođendana. U društvu sam sa vlasnicom, Senadom Husak. Senada, dobar vam dan. Dobar dan, Irma, i dobar dan svim gledaocima kantonalne televizije. Hvala lijepa, Senada, zaista prekrasan ambijent. Hvala. Sve pohvale. Evo onako da upoznamo sve naše gledaoce, gdje se nalazi Happy Days studiju i koje usluge vi zapravo nudite? Nalazimo se u ulici Muksina Rizvića u Bihaću i znači bavimo se organizacijom vjenčanja i organizacijom dječjih rođendana, djevojački večer i po potrebi svega ostalog. Rekli ste da se bavite organizacijom vjenčanja, znači kada mladenci dođu, vi radite vjenčanje od početka, od početka do kraja, znači pozivnice, revere, vjenčanice, dekoracije prostora, dvorišta, dekoracije auta, mislim baš doslovno sve. Što se tiče vjenčanica koje se nalaze u vašem studiju, kakva je ponuda? Pa uvijek nam dolazi nešto novo i uvijek se dosta toga i mijenja i sve. Mi se onako dosta trudimo pratiti sve te trendove, idemo na sajme vjenčanja. Imamo razno razne kataloge, sad smo, možda ćemo imati jedan projekat da pokrenemo i vlastitu, mislim, proizvodnju i šivanje vjenčanica. Evo, rekli ste da postojite dvije godine. Dvije godine, relativno mladi. Jeste, ali ste jako uspješni. Što se tiče vaših klijentica, da li su zahtjevne, šta se traži? Pa nisu zahtjevne, zavisi sve, to je taj dan kad oni imaju pravo na sve želje i to je jedini dan koji baš treba biti po njihovoj želji. Znači sve od do. Organizirate i djevojačke večeri? I djevojačke večeri. Tu baš ima svakakvi želja, lokacija, ali to baš onako zna biti interesantno. Izazov pravi. Pored same organizacije vjenčanja i vjenčanica koje nudite u svom studiju, rekli ste da želite da budete u korak s vremenom, vi organizirate i proslave dječjih rođendana. Dječji rođendan, znači tu imamo maskote koje, znači, kao animatori, gdje oni s njima crtaju, plešu, ovisno znači kako djeca to sve prihvate. Imamo balone punjene helijem, to su raznorazni brojevi, likovi iz crtića, obični lateks baloni i slatki stolovi. Sve ono što je potrebno. Ažurni ste i na društvenim mrežama, tako da svi koji su zainteresirani vjerovatno i tamo mogu vidjeti informacije na našoj Facebook stranici Happy Day Studio. To je otprilike to. Jedino to da se trudimo da je više nekako ta kućna atmosfera gdje se trudimo, znači, sve te želje ispuniti i da se mladenke osjećaju opušteno, znači gdje nemamo ni radnog vremena, ništa, nego je ono, sve dozvoljeno. I podređeno samo mladenke.